Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. Izgorjela je pilana u Mrkoplju, mještani strahuju za egzistenciju, vatrogasci kažu da protiv vatre nisu imali šanse. Novi predsjednik SDP-a Siniša Hajdaš-Dončić ne vjeruje da će oporba uspjeti srušiti HDZ-ovu vladu, ali ima plan za buduće parlamentarne izbore. Obilježena je 29. obljetnica zločina nad srpskim civilima u selu Varivode kod Kistanja. Iz Zagreba se za SBS javlja Siniša Bogdanić. Izgorjela je jedna od najvećih pilana u Hrvatskoj, ona u Gorsko-Kotarskom Mrkoplju, u mjestu nedaleko Delnica. Naime, vatra je planula jučer poslije podne, a lokalizirana je oko 16 sati 35 minuta, priopćili su iz javne vatrogasne postrojbe Delnice, čiji su se vatrogasci s vatrom borili nešto manje od 2 sata. Pomagali su i vatrogasci iz Mrkopaljskog dobrovoljnog vatrogasnog društva, a došli su i vatrogasci iz Fužina i Vrata, no pilani koja hrani velik dio mrkopaljskih obitelji i novopostavljenim postrojenjima nije bilo spasa. Vlasnik tvornice Branko Liker za javni radio kaže: vatrogasci su došli nakon 15 minuta, ali izgorila je cijela pilana. To je novi pogon, lani je to stavljeno, sve je kompletna nova oprema i to je sada sa zgradom i sa svime nekakvi 4-5 milijuna eura. Moram se sad malo ko prvo sabrat, razmisliti i onda vidjeti što opće dalje napraviti. Sigurno treba barem godina dana da se opet to sve skupa obnovi. Zapovjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva Mrkopalj Emil Vlahović: samim dolaskom na mjesto intervencije smo zatekli stanje, znači razbuktale flaše požara, tu su bile enormne količine zapaljivog materijala, suha piljevina, suha građa, samo krovište hale koje je dugo 100 metara, široko 30 metara, to je već bilo više od pola toga, je bilo u razbuktaloj fazi. Pokušali smo znači odvojiti požar na požarne sektore, tako da smo uspjeli, znači glavna hala pilane je potpuno izgorela, ono što sad možemo reći potpuno izgorela, ali smo uspjeli spasiti evo sušare, nekakva ostala postrojenja smo uspjeli spasiti, ali glavna hala nažalost nije izdržala. Srećom, tvornica peleta koja se nalazi u neposrednom susjedstvu pilane s naporom vatrogasaca je obranjena. Pilana i tvornica peleta u vlasništvu su tvrtke Drvenjača. Godišnji kapacitet pilanske prerade pilane Mrkopalj bio je 35.000 prostornih metara drvne sirovine, od koje se proizvode jelove piljenice, letve i grede, jelova piljena građa, podne i zidne obloge, elementi za palete i drvene kutije, transportne palete, srednjice za višeslojne parkete i ploče te peleti od drva. Što je dovelo do ove tragedije za cijeli delnički kraj, pokazat će istraga, a očevid bi mogao biti završen tijekom današnjeg dana. Načelnik općine Mrkopalj Josip Brozović ne krije očaj. Sad je pilana izgorila, tako da, što se tu ima reći? To sad tako, pred zimu i pred kiše. I škole su počele, ljudi imaju studente, ima tu obitelji koji su svi članovi tu zaposleni. Ne znam, užas, bolje da sam umrl, nemam pojma. Siniša Hajdaš-Dončić dao je prvi veći intervju u javnoj televiziji otkako je postao novi predsjednik SDP-a. Kakvi su mu planovi i što će činiti drugačije od svog prethodnika Peđe Grbina? Teren. Dakle, prije svega mi sad imamo predsjedničke izbore, onda imamo lokalne izbore. Dakle, mislim provoditi, kao što sam rekao, 90% vremena na terenu. Jačajući organizacije, razgovarajući sa članstvom, ali slušajući građane. Zato sam rekao da ću inzistirati da saborski zastupnici zajedno sa, reći ću, regionalnim tajnicima, predsjednicima županijske organizacije budu obavezno na terenu. Dakle, nama je nedostajao terenski rad. A vi ako želite imati dobru organizaciju, dobru stranačku organizaciju, onda mora biti ustrojena. To je ključno. Kao jedan od ciljeva ističe pobjedu na predsjedničkim izborima, nakon toga bolji rezultat na lokalnim i regionalnim izborima. Podsjetimo, SDP je vodio kampanju za parlamentarne izbore ističući predsjednika Republike Zorana Milanovića kao budućeg premijera, no tome na kraju je stao Ustavni sud, pa SDP nije smio spominjati Milanovića, dok je Milanović, odbijajući poslušati ustavne suce, vodio svoju spin-off kampanju. Takva taktika nije urodila plodom, a SDP sada daje potporu Milanoviću u pokušaju osvajanja drugog mandata na Pantovčaku. Gledajte, vidjet ćemo. Dakle, ja vjerujem da će Zoran Milanović pobijediti u drugom krugu. To sam vrlo jasan i mi ćemo pomoći mu koliko možemo. No i Hajdaš-Dončić će, kao i njegov prethodnik, polagati test na budućim parlamentarnim izborima. Koje stranke vidi kao potencijalne saveznike u osvajanju parlamenta i Banskih dvora, te kada očekuje da će se parlamentarni izbori dogoditi? Sve stranke lijevog centra i ljevice. I neke regionalne stranke. Ali ja sad razgovaram, mi sad razgovaramo o periodu. Jer ja ne vjerujem da će vam se vlada raspast. Dakle, to mi možemo pričati, da to mogu željeti, da to nije dobro, ali teško. Dakle, Plenković je sad digao plaće svim saborskim zastupnicima, gdje će ljudi koji inače ne bi vidjeli sabora, koji
podržavaju vladajuću većinu. Zašto? Zato je tako kupio sebi saborsku većinu. Dakle, to je ono, politički njegov oportunan potez, no međutim o moralnosti možemo pričati, ali nebitno. Dakle, za 3 ili 4 godine, dakle, stvari će se u Hrvatskoj promijeniti. Ko zna šta će se dogoditi? Ali mi ćemo biti ovdje, kao što kažem, u našem dubokom političkom krvožilnom sustavu. Je zapravo jednako sloboda antifašizam. Naglasak će, zaključuje novi SDP-ov predsjednik, ipak biti na lijevim ekonomskim politikama kad za to dođe vrijeme. Srpsko narodno vijeće i općina Kistanje obilježili su u subotu godišnjicu zločina nad srpskim civilima u selu Varivode kod Kistanja, koji se dogodio 95. godine, a predsjednik Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac istaknuo je da za taj zločin pripadnika Hrvatske vojske u proteklih 29 godina još nitko nije osuđen. Do suđenja nije došlo jer se konstatiralo da nema dokaza na osnovi kojih bi se moglo suditi, rekao je Pupovac na komemoraciji, te dodao da je poznato da se u Hrvatskoj, kada je trebalo suditi, sudilo i bez dokaza i s lažnim svjedocima. 9 srpskih civila ubijeno je 28. rujna 95. u Varivodama u Šibenskom zaleđu. Svi stradali bili su u dobi između 55 i 84 godine. Pupovac je rekao da je prije 29 godina u to selo ušao kamion s obilježjem ima Hrvatske vojske i 5-6 vojnika koji su ubili 9 nedužnih civila u kućama na kojima su bile izvješene bijele zastave. Nakon Pupovca poslušajte i Vesnu Teršelić, voditeljicu Dokumente Centra za suočavanje s prošlošću. Oni koji su ostali nisu bili zaštićeni, iako je prije Oluje rečeno da će biti tako. Iako su bili pozvani da ostanu i da će im Republika Hrvatska jamčiti sva prava, uključujući i pravo na život. Mi smo još uvijek, nažalost, kao društvo daleko od međusobnog priznanja patnje svih stradalih i zahvaljujem svima koji ste danas okupljeni ovdje, što svojim dolaskom gradite nadu u život u kom ćemo skupa uvažavati sve žrtve. Na komemoraciji su bili i izaslanici predsjednika Republike, i izaslanik premijera i predsjednika Sabora. Policijskom službeniku Bjelovarsko-bilogorske policijske uprave osumnjičenom za kazneno djelo bludnih radnji sudac istrage odredio je jednomjesečni istražni zatvor zbog mogućeg utjecaja na svjedoke. Neslužbeno je to doznala HINA. Naime, bjelovarska policija je u petak priopćila da se osnovano sumnja da je policijski službenik počinio kazneno djelo na štetu ženske osobe, a za koje je propisana kazna zatvora do 3 godine. Policajac je uhićen, na istragu nad osumnjičenim proveli su služba kriminalističke policije Bjelovarsko-bilogorske i općinsko državno odvjetništvo u Bjelovaru. I sindikata policije Hrvatske osudili su svako pogrešno postupanje prema ženama, a konkretan slučaj nisu željeli komentirati s obzirom na to da je postupak u tijeku. Još jedna vijest iz policijskog biltena. Zagrebačka policija spriječila je incidente na takozvanom car meetu, gdje je zabilježila 12 prometnih prekršaja. Tijekom okupljanja većeg broja vozila i vozača na parkiralištu Ljubljanske avenije u petak kasno navečer, policija je obavila nadzor nad ukupno 36 vozila. Dakle, 6 motocikala nad mopedom i 29 osobnih automobila. Najviše prometnih prekršaja zabilježila je zbog tehničke neispravnosti vozila. Ono što je najzanimljivije je da su prilikom pregleda jednog neispravnog vozila uočene čak 3 mačete, odnosno hladno oružje. Pronađeni predmeti od vozača su oduzeti i zbog istih će biti prekršajno sankcioniran, naveli su i zagrebačke policije. U ovom pregledu aktualnosti iz Hrvatske toliko. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.